Franjo Marković, Hrvaticam Križevčankam. Zlatnog pera i pisala darom, veledušne počasti ste mene, kazujuć mi s domoljubnim žarom našeg roda cilje posvećene. A ja pjesme s domoljubnim marom i srca mi mladog izvađene, za uzdarje nudim s toplim harom, primite ih u znak uspomene. Križevčankam Križevčanin nudi, križevačka vila što pobudi, križevački grade sretan rasti, a pjev koji mi nikne još u grudi, vašim perom zlatnim pisan budi, čist, posvećen domovine časti. Dakle, doista možete večeras sudjelovati i podijeliti zajedno s nama jedan izniman događaj, a radi se eto o velikom jubileju, o velikom rođendanu naše Matice Hrvatske, koja je, ja bih slobodno rekla, pupčanom vrpcom vezana i za povijest našega grada. Dakle, danas ćemo obilježiti svečano 181. rođendan. Neće biti možda tako velebno kao što je bilo prošli tjedan u Matici Hrvatskoj, kada su se okupili stari matičari i kada su zajedno sa Igorom Zidićem sudjelovali u predstavljanju njegove knjige vrlo znakovita naslova, Gdje smo mi živi. Ja vjerujem da se svi ovdje osjećaju itekako živi i da su znatiželjni i željni da čuju što ćete večeras imati prilike čuti, a naravno još više vidjeti, s obzirom da se radi o izložbi zajedno od 1842.
Sad ću vam reći ovo što ste imali prilike čuti na početku. A to je bio naš, evo, uvaženi dirigent, maestro Ozren Bogdanović, koji je izveo i interpretirao vam jedan stari sonet našega Franje Markovića, Franceka Markovića, kako su ga zvali, rođenoga u Gornjem gradu, koji je u znak zahvale što su mu Križevčanke kupile zlatno pero kojim će nastaviti pisati kao saborski zastupnik. Dakle, 1888. evo, on je uzeo vjerojatno to zlatno pero koje mu su one darovale i ispisao je riječi ovoga prekrasnog soneta. I da naravno potvrdimo da nismo samo grad književnika, nego i grad glazbe, dakle, uz sjajne stihove Antuna Nemčića i na glazbu Pokornoga, evo, na mladima je svijet, gdje su nam se zamenili, ali dobro, dakle, mlada sopranistica Dunja Rebić, ups, glasovirsku pratnju profesora Darka Golbića, izveli su nam onu slavnu pjesmu Domovini goli nebo visoko, doli more duboko. Dakle, sad bih prešla na onaj službeni dio, a to je da vam predstavim tko su naši večerašnji ugledni gosti iz središnjice koji su, evo, došli k nama da zajedno s nama podijele radost otvaranja ove izložbe. Dakle, književnik kojeg poznaje cijela Hrvatska, a kojeg poznaju i čitatelji u mnogim državama svijeta na čije je jezike preveden, a kojeg odnedavno odlično poznaju i matičari, jer je pod kormilom, ja bih rekla, našega uglednog večerašnjeg gosta i predsjednika Matice Hrvatske Mire Gavrana, Matica zaplovila u neke nove sjajne vode, okupljajući mlade ljude, skrbeći o pravim interesima svojeg članstva, a onda i šireg kulturnog hrvatskog prostora, vjerujemo da ima sjajnu i rozastu budućnost. Dakle, Miro Gavra. Zajedno sa njim, evo, počastio nas je i u goste nam je stigao i glavni tajnik, dakle, onaj koji sve tamo u onoj palači matičinoj potiho i samozatajno vodi, ali koja isto sasvim sigurno pod njegovom čvrstom rukom ide naprijed zajedno sa glavnim kormilarom, evo, gospodinom Gavranom. Ovdje je došao i naš... Dominiković. Oprostite, Mario Dominiković. Pozdravit ću i bit ću zapravo počašćena da vidim gospodina župana na jednoj ovakvoj priredbi, da vidi i čuje što je to Matica Hrvatska sve u Križevcima radila, iako moram reći u svojoj obitelji ima vrijednu članicu Matice Hrvatske koja sigurna sam ga redovito izvještava o tome što se radi i kako se radi u Križevcima. Dakle, gospodin Darko Koren župan. Gospodin Sučić koji je prisutan na ovim panoima u našim knjigama praktički od početka samoga kako je naš ogranak krenuo i koji je zato zaslužio i titulu počasnog građanina našeg grada. Stjepan Sučić. I naravno, najvažniji, onaj pod čim se pokroviteljstvom ova svečanost obilježavanja, dakle 181. godišnjice Matice Hrvatske obilježava, a to je gospodin Mario Rajn, dakle gradonačelnik Križevaca, koji će nam se također isto nešto kasnije obratiti. Pa pozdravimo. Naravno, Matica ima neke druge prostorije, ali isto je na Nemčićevom trgu, a pravi domaćin, evo, i koji skrbi o ovoj galeriji i o vrlo, vrlo zanimljivim kulturnim sadržajima koji se ovdje odvijaju, je gospođa Tea Hatadi, koja je imala i izložbu u Matici Hrvatskoj, i to prvu svoju slikarsku izložbu, pa ćemo je zamoliti, dvije, eto ga, pa ćemo je zamoliti da vam se onda i ona obrati u pozdravnoj riječi kratko. Iznimno mi je
je čast i zadovoljstvo sve vas pozdraviti u ovako velikom broju i posebno u ovakvom prekrasnom i vrijednom i stvarno divnom društvu koje doprinosi ovoga kulturi Hrvatske i evo iznimno mi zadovoljstvo, imam malo tremu i gospođa Kusinec isto sam primijetila. Tako da mi je evo, prije 22 godine sam prvi put se susrela sa Maticom Hrvatskom i sa gospođom Renatom Kusinec koja je stvarno bila jako otvorena za mlade ljude i te davne godine dala Saši Živkoviću priliku da realizira prekrasne, sjajne izložbe suvremenih mladih umjetnika, pa evo tako sam ja kao Križevčanka sudjelovala u toj prvoj priči, pa i onoj drugoj. I od onda sam i članica Ogranka, pa evo to mi je iznimna čast i drago mi je da sam domaćin ovakve prekrasne izložbe, da smo ovo uspjeli realizirati. Ovo je pravo bogatstvo, registri u prostoru gdje imate prekrasne podatke, sve što se radilo zadnjih godina, što je gospođa Renata i njen suprug vrijedno radila za Križevce i naravno svoje pomoćnike, gospođu Valec Rević i gospođu Zagorec koji su i s njom postavljali ovu izložbu. I evo, sve vas srdačno pozdravljam i hvala vam na vašem dolasku, pogotovo predsjedniku i članovima Matice. Evo, ništa drugo, osim da mi je iznimna čast i uživajte u ovoj prekrasnoj izložbi. I eto, sad ćemo zamoliti, dakle, glavnog pokrovitelja ove izložbe, gospodina Marija Rajna, gradonačelnika grada Križevaca. Inače, matematičara, moramo kazati, jer nije iz humanističkog područja, ali sigurna sam da će nam se obratiti nekim lijepim riječima. Matematičko-lijevskim. Dobro svima. Dobrodošli na slavlje Matice Hrvatske. Nezaobilazne institucije koja je od svojeg osnutka očuvala jezik, kulturu i identitet hrvatskog naroda. Posebno mi je čast pozdraviti vas kao gradonačelnik grada Križevaca, starog slobodarskog grada čiji su sugrađani bili među utemeljiteljima Matice Ilirske tamo 1842. Tvrdili smo njih četvorica, jel tako? Matica je dio naše svakodnevice, itekako integralni dio naše društvene zajednice. Pratimo njen rad, podupiremo projekte, ali svakako i zahvaljujemo gospođi Renati Kusinec koja više od 30 godina jednog nesebičnog rada u Matici Hrvatskoj zaista čini kulturnu scenu grada Križevaca bitno bogatijom. Matica Hrvatska uvijek je bila gnjezdo i utočište slobode. Tamo su se okupljali slobodni ljudi koji su slavili jezik i kulturu. Neka tako bude i u budućnosti, a siguran sam da će grad Križevci ponosno pratiti i dalje rad Matice Hrvatske. Stoga vam svima želim dobrodošlicu u Križevce, koljevku Matice Hrvatske. Zahvaljujemo gospodinu gradonačelniku i naravno sad ćete čuti onu predstavnika one glavne zipke zagrebačke na čijem čelu stoji gospodin predsjednik Miro Gavran. Izvoli Miro. Hvala lijepo, poštovana predsjednica Ogranka Matice Hrvatske u Križevcima, gospođo Kusinec, ugledni gosti, načelnik župan i svi ostali. Meni je iznimna čast što sam ovdje danas s vama. Ovo je 181. rođendan Matice Hrvatske u noći 10. na 11. veljače 1842. godine na 8. sastanku čitaonice Ilirske. Grof Janko Drašković je predložio da se pokrene Matica Ilirska koja će se kasnije prozvati Maticom Hrvatskom. Kao što ste čuli, bila su i 4 čovjeka iz Križevca u toj osnivačkoj skupini ljudi i on je postao prvi predsjednik Matice Hrvatske. Ono što je on tada imao kao viziju, znači njegovanje hrvatskog jezika, identiteta, kulture, književnosti, taj početak Matice sa tiskanjem prve knjige Osman Bulbulićev, evo da je ovdje, tu iza mene, to je bila i velika kulturna poruka, književna poruka, ali i politička poruka, on je spojio jug i sjever Hrvatske na najbolji mogući način. Ja sam jako sretan što Matica Hrvatska nije zagrebačko-centrična kulturna institucija, ona je najstarija naša kulturna institucija, 19 godina je starija od Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti
matičari su pokrenuli gospodarsku komoru, puno toga važnoga i bitnoga, ali prije 181 godinu za ono što će postati Hrvatska bilo je presudno to što je bila osnovana Matica Ilirska, odnosno Matica Hrvatska. Došao je jedan trenutak kada su se počeli osnivati pododbori, danas znani ogranci. Matica Hrvatska bez tih ogranaka ne bi bila ono što jest, ne bi bila najvitalnija institucija hrvatskog naroda koja kapilarno ide ne samo diljem cijele naše domovine Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine i drugih zemalja. Križevci su zaista ovaj ogranak u Križevcima, to nema nikakve sumnje, jedan od najaktivnijih, najuspješnijih, najbogatijih. Ova izložba to pokazuje što ste sve učinili. Mi doista moramo misliti na svoju prošlost, na svoju tradiciju, ali moramo jako, jako misliti, takva su teška izazovna vremena, moramo promišljati budućnost. Ja tvrdim da u ovom globaliziranom svijetu u kome mi sada živimo, Matica Hrvatska postaje važnija nego ikada. Ona postaje gotovo važna kao u 19. stoljeću. Ovi procesi koji se događaju u Europi i u cijelome svijetu, ovakvim institucijama kao Matica Hrvatska daju veće značenje nego što bi inače imali da su neka normalna, obična vremena. Ali baš u kriznim vremenima Matica i matičari obave onaj najvažniji zadatak. Kada promotrimo tih 181 godinu, to je predivnih 181 godina i iznimno teški. Evo, gospodin Zučić, koga je gospođa Kusinec predstavila, vaš počasni građanin, član glavnog odbora ovog sadašnjeg novog saziva, 2 godine jedan dan je proveo u zatvoru, jer je 71. bio aktivan u želji da se Hrvatska učini boljom i ljepšim mjestom za život. Mislim da nam je svima sada važno da se aktiviramo. Ja sam beskreno ponosan što ovaj novi saziv Matice Hrvatske u zadnju godinu i 3-4 mjeseca je doista pokrenuo sve matičare diljem Hrvatske i diljem svijeta da se aktiviraju kao nekada. Mi smo, evo, 7. veljače osnovali ogranak Matice Hrvatske u Banja Luci, prvi u Republici Srpskoj. Mi smo 17. veljače osnovali ogranak Matice Hrvatske u Pločama, to je 130. ogranak Matice Hrvatske. 104. u Hrvatskoj, imamo ih 17 u Bosni i Hercegovini, još 9 diljem svijeta od Boke Kotarske, Subotice, Beča pa do Vancouvera. 130 ogranaka nije mala stvar, ali kažem, bitna je ta prošlost, bitno je misliti na ono što je naša tradicija, ali sadašnjost i budućnost nam je sada u fokusu. U zadnjih godinu dana broj novoprimljenih članova Matice Hrvatske je za 300% veći nego u onoj 2021. Za 400% smo više nazočni u sredstvima javnog priopćavanja, znači u medijima i tako dalje, što će reći da su svi to prepoznali. U zadnjih godinu dana smo puno stvari učinili. Pokrenuli smo tribine sučeljavanja u Matici Hrvatskoj, pokrenuli smo matičin podcast, pa se neke stvari mogu ovako pročitati. Krenuli smo izradu nacrta zakona o hrvatskom jeziku. Zaista smo snimili smo onaj film povodom 180. obljetnice, krenuli smo po fakultetima od osječkog, riječkog, zagrebačkih pridobivati studente i mlade ljude. Zaista nam se učlanjuju studenti, sveučilišni profesori, novinari, književnici, obični ljudi, sve generacije. Taj neki zanos treba, očekujemo svih vas da ga nastavite, pogotovo u ovom gradu kulture, pogotovo u ovom gradu koji je pokazao da zna prepoznati značenje Matice Hrvatske. Uvijek u tim nekakvim situacijama uvijek pozivam ljude koji su zaduženi za upravu gradom, županijom i sve, da doista budu iza matičara, jer biti iza matice znači biti zauzet za boljitak te sredine i osmisliti takav život da ljudi ne požele otići iz tog grada, iz te zemlje, iz te države u kojoj živimo. Mislim da svi zajedno možemo puno, puno učiniti da Hrvatska bude bolja nego što jesti, a ono sve što matičari čine i što su činili moramo poštivati, jer nemoguće napisati povijest Hrvatske u zadnjih 20 stoljeća da se ne napiše povijest Matice Hrvatske i obrnuto. Ono na što trebamo svi sada, ako možemo i želimo se time baviti, skrenuti pozornost kako pridobiti što više novih članova, kako se pripremiti za ono što nas očekuje u godinama koje dolaze, a opet ono što je najvažnije, da postoje neki trenuci slavlja kada znamo reći, ljudi, pa mi smo neke predivne stvari napravili.
Ja kad sam prošao vidio ovu izložbu, mogu reći, ljudi, vi ste zaista neke predivne stvari napravili. Sjajno ovo da smo se okupili, da proslavimo tu bit našeg naroda. Mislim da imamo dobre pretpostavke, da se pripremimo za vremena koja dolaze i da ne damo našu kulturu, našu tradiciju, naš jezik, naš identitet, našu znanost, prosvjetu, naše gospodarstvo. Ako svi zajedno se dogovorimo da će ovaj svijet u kome živimo biti bolji, on će doista biti bolji. Živjela Matica Hrvatska, živjeli svi matičari i poštovatelji Matice Hrvatske, idemo zajedno graditi bolju Hrvatsku. Hvala vam. Gospodinu predsjedniku Gavranu, koji je napravio evo jedan krug od utemeljenja od 1842. od osnovnih ciljeva koji su tada bili postavljeni, naravno sa novim zadacima koji u ovo izazovno vrijeme su postavljeni prije svega pred Maticu Hrvatsku, a onda naravno i pred cjelokupni hrvatski narod i pred Hrvatsku državu, da opstane u ovim izazovnim vremenima. Sad bih vam trebala ja reći nešto o ovoj izložbi, ali evo prije nego krenemo ono in medias, kažemo reći tres. Ovdje su s nama također, drago mi je evo da vidim predstavnike grada, gospodina Sandra Novosel, pa ćemo njega pozdraviti, i gospodina bivšeg, rado kažem, gradonačelnika, u čijem je vremenu i u čijem je mandatu također ogranak Matice Hrvatske načinio vrijedne i kulturne i znanstvene događaje koji su sigurno doprinijeli prepoznavanju našega grada, gospodin Branko Hrg, danas tajnik u MORH-u, pa pozdravimo i njega. Dakle, 181, evo, i idući ovdje prema galeriji, gospodin Gavran je rekao, možemo i obrnuti, 181, 181, i uvijek je isti broj. Dakle, to je mnogo godina za Maticu Hrvatsku, a naravno i za put kojim je prošao naš grad, evo, od te davne 842. pa sve do dana današnjega. I to se na neki način jako dobro zrcali na ovim panoima koji su zapravo neki osnovni pokazatelji onoga što je prošla Matica Hrvatska, odnosno što je prošlo njezino članstvo u Križevcima, koje je imalo različite, ja bih rekla, padove i uspone, i koje je osmišljavalo kasnije programe koji su se realizirali i u ovom pododboru 65. i kasnije od 90. pa sve do dana današnjega, dakle u ove 32 godine. Dakle, evo, spomenuo je gospodin gradonačelnik 4 člana utemeljitelja. Jako je važno da vam napomenem, znate što znači utemeljiti? Utemeljiti znači, budući se radilo o matici koja je osnovana kao glavnica, dakle, trebalo je dati novac. A zašto se trebalo dati novac? Zato da bi se tiskale knjige na hrvatskom jeziku i širile u hrvatski narod. I zato je s ponosom, evo, gospodin Gavran spomenuo Osmana, dakle, kojeg je već 1844. zahvaljujući prinosima prvih ovih 30 članova utemeljitelja, među kojima je četvero iz Križevaca, dakle, koji su dali 30 forinti srebra. I zbog te visoke članarine koja je predstavljala nekoliko dobrih plaća višeg činovnika u tadašnjoj državi, jeli, skupila se glavnica i počele su se tiskati knjige. Dakle, prva je ova 1844. i kasnije ova Demetrova Teuta, i tako je redom išlo. Ja bih tu upozorila na jedan podatak, s obzirom da ima jako puno članova Matice Hrvatske. Zamislite, 1896. Križevci su imali 139 članova. Ja vam toplo preporučam da pokušate pročitati taj popis, možda ćete otkriti nekog svog pradjeda, nekog dedu, nekog rođaka, pa možda se i u vama probudi želja da se aktivirate u Matici Hrvatskoj. A što su ovi članovi tadašnji radili? Dakle, oni su dobivali knjige, opismenjavali su se,
širili su i oni na neki način kulturu zahvaljujući tim knjigama koje su bile dijelovi njihovih obiteljskih knjižnica. Dakle, ovaj prvi pano govori o tom osnovnom članstvu i o prvim ovim izdanjima, dakle Bundulićev, Osman jeli, i ova Teuta. Sljedeći pano, evo sam dopustite malo da se tu prošećemo, govori o dva velika muža ilirske dobi, naravno da su vam poznati, Ljudevit Vukotinović i Antun Nemčić, dakle veliki župan križevački, književnik. Tu smo vam stavili i njegove prve pjesme, uspjeli smo nabaviti, dakle da znate da je bio je i pjesnik. I u ovaj književnoj, križevačkoj književnoj slavi objavili smo ulomak teksta Jutro na Kalniku, evo to je po izboru gospodina Sučića. On je bio i ovaj blagajnik Matice Hrvatske, dakle on je skrbio o tome da se ove forinte doista koriste za dobre stvari. Naš veliki Antun Nemčić, jel da, na groblju, prvi grob Zvesna, uglednik, njemu je Matica tiskala, evo, njegova sabrana djela koja je pripremio Milivoj Šrepl, evo, krajem 19. stoljeća, 1898. Čime i što i tko je bio Franjo Marković, mislim da vam je poznato iz školskih lektira, Kohan i Vlasta i Dom i svijet bili su dijelovi lektire, morali ste čitati, sjećate se. A evo, slušali smo i to da se znao zahvaliti onima koji su ga na neki način pomagali, dakle dobrotvorkama, evo, križevačkim domorotkinjama. Još bih vam jednu stvar napomenula, jedna od prvih križevačkih domorotkinja, također utemeljiteljica Matice Hrvatske, bila je Ivana Kamenjakova, čiji su stihovi štampani u prvom izvješću Matice iz 843. Da, gdje se vidi taj popis odakle smo ga bili uzeli. Naravno, Matica je krenula tiskati knjige, međutim nije zaboravila da su joj potrebni itekako časopisi. Evo ovdje smo vam stavili sve naslovnice časopisa. Dakle, prvi je krenuo književnik 1865. ali koji je bio kratkog trajanja, potom je bio Neven, Kolo. Ispričavam se, Kolo, dakle 842. i ono i danas izlazi. Vjenac je također vrlo rano pokrenut, evo 869. Evo, i danas ga možete čitati kao novine za kulturu i društvena pitanja. Neven je bio svega dvije godine, izlazio i evo, on se ugasio, ali ima drugih časopisa, dakle koji su ponuđeni.